suradnji, a isto tako na pripremi zapisnika o primopredaji. Pored Damira želim zahvaliti i svim njegovim kolegama. Što reći, evo, prilično broj godina je prošao od kad sam čelnik sustava Ministarstva poljoprivrede. Najprije sam 1-2,5 godine bila državna tajnica, zatim evo gotovo 5 godina sam imala tu veliku, važnu i časnu ulogu voditi Ministarstvo poljoprivrede, zajedno sa drugima u vladi skrbiti o poljoprivrednicima, ribarima, šumarima u vrlo izazovnim vremenima. Imali smo brojne krize, a pored takvih kriza koji su zahtijevali brze i izvanredne reakcije, bili smo u razdoblju kada se donosio novi strateški plan, mijenjao se sustav potpora u bitnom. Mislim da smo odgovorili brojnim izazovima i sada je jedan novi izazov predavno. Treba reći da smo isto tako već do sada surađivali sa brojnim segmentima ovog ministarstva, tako da mi nije sve nepoznato. Posebno ću istaknuti dosadašnju suradnju naravno i sa onim upravama koje prelaze u Ministarstvo gospodarstva, koje surađuju sa svim ministarstvima s obzirom na resor, a dodatno ću istaknuti i one uprave, evo, čiji ću rad dalje u drugoj ulozi posebno pratiti, poput Uprave za zaštitu prirode, procjena utjecaja na okoliš, Uprava za vodno gospodarstvo, u čijoj je nadležnosti isto tako zajedno sa s Hrvatskim vodama provoditi, uspostavljati i provoditi projekte navodnjavanja poljoprivrednog zemljišta. Tako da sam evo zahvalna na ovoj ulozi i nadam se da ću odgovoriti izazovu. Hvala Damiru još jednom.